pozdraviti našeg dragog profesora, neću reći gosta, jer on je naš domaći, to je Davor Paura, kojega ovim putem pozdravljam, koji je za nas danas pripremio jedno zanimljivo predavanje vezano za budućnost gledano očima inženjera. Jesam dobro rekao. Evo, molim vas da ga pozdravimo jednim aplauzom. Hvala prvo svega našem dragom dekanu koji me je pozvao i čućete malo širi kontekst jer je važan. Mi se svi jako slažemo ovdje o čemu se tu radi, čućete cijelo predavanje tako napravljeno i prvo je ciljeno. Prije nego što krenu predavanje, postavio sam švicarski barem kada je stavio hrvatski. Jer uz naravno instituciju na kojoj sam na Ženevskom jezeru, imamo se jednu novu instituciju koju će danas čuti ekskluzivno, Tesla World Foundation ili Tesla svijet zaklada koju uključ ostavima vodim koju sam pravio. Dakle, to je totalno novo. I čućete o tome. I čak ekskluzivno, vi ste prva akademska institucija u Hrvatskoj. Ekskluzivno. Otkako je to odobreno od strane vlade i inducirano, kojom govorim. Ovo što niko nije čuo. Stavio sam sitne najave na internetu, nekim sam petljama pričao, ali nitko živ ovo nije čuo što ćete čuti danas. Što više, neke vijesti o kojima ću govoriti, opet namjerno, ekskluzivno za vas. Također uvijek. Dakle, nije u mom predavanju ništa slučaj. Ja sam priređivao, mi smo se dogovorili, čućete odmah zašto. Kao prvo, primio sam službeni poziv na konferenciju koja je ovdje. I organizatori, gospodin dekan i svi. I ja sam trebao, ali eto, znate koji greške tajnice moja, evo, traganja, da ne ulazim. I ja sam trebao biti ovdje nekoliko dana kasnije, što se kaže, jel? Međutim, dobro, moram ići u osobu i sve skupa i pozvali su me i pedijatri. I gospodin dekan i fakultet su imali jedan nevjerojatan lijepi kolegijalni stav. Mi smo se, dame i gospode, u ime konferencije, gdje sam obećao da će doći, odrekli u čast pedijatara i medicinara grada Osijeka. Mislim da to zaslužio. To vam pokazuje šta su pravi inženjeri i vizionari. Mi smo svoje subraći, no, medicinarima dali vas prioritet i to će je popodne tako to vrede. Pri tome vam želim nešto reći odmah koje je užasno bitno za Montrealu. Ja ne bi došao po vama zove predanje samo i ovaj trala ladužno predanje. Ne bi nikad došao da ne znam, a znam, da ste vi svi jednako dobri ili bolji nego ja, tako da kažem. Mene obično vole predstavljati ovo, ono, pa ono, uspije, pa ono, to sve lijepo, to u redu, to je čak krajno istina. Međutim, nema nikoga u publici koji ne može napraviti što se napravi ja ili čak i bolje. Ovi sve segmenti, to ćemo isto osmisliti u predavanju. Nije slučajno, ako se sjetite u naslovu, da sam stavio pod naslov na engleskom, yes we can. A yes we can, nije što se ja protiv Hrvatstva i Hrvatske obrnuti, yes we can, stavio sam. Tomu za danas namjerno, nego mi se moramo mlatiti danas, kao što ćemo čuti i vidjeti, uglavnom na engleskom govornom području. Onda sam zato stavio da yes we can, da kažem čekajte, a mi smo Osijek, mi smo Hrvatska, mi smo Slovenija, što hoće. Ali taj yes we can pokazati mi se možemo mlatiti najviše nivoima, to ćemo isto vidjeti. Konferencija prije toga. Ja vam neću se zahvaliti konferenciju, dame i gospodo, kogod hoće možete tu Osijeku, to je od ovog faksa, možete pratiti. Ali ja vam unaprijed kažem da će konferencija biti izvrsna, ispričavam se što neću biti, bit će drugi put pa ćemo opet doći i nastavljamo. Vidite, kontinuitet, nastavljamo. U mom predavanju neće ništa biti da će se desiti samo sutra i onda ništa. Dakle, promjena stanja svijesti i vidika kako u gradu Osijeku, tako u Slavoniji, tako u Hrvatskoj, mi moramo promijeniti svoj stav. Da bi vam rekao,